Zapisnici sa sastanaka. Onda ću tražiti odgovornost DORH-a. Jer onda tog probi svijeta netko sustavno štiti. Nećemo se zezati. Ja znam radi kakvih tričarija su moji suradnici odgovarali, dvoje ih je nepravomoćno presuđeno, znoje se, dobili su sve moguće kronične nezarazne bolesti, dok im se ne presudi, to je dječja igra u odnosu na ovo, čemu je ovaj dečko uhvaćen, istraga nije pokrenuta. Prijedlog u pokretanju istrage. Ništa, kao da se ne događa, DORH ne daje znaka života. Kao virđinijski posao. Na cestu razvali usta i praviš se mrtav. A to onda na kraju pregazi traktor. Evo, ja ću mu sad potpisao da je sljedeća dva mjeseca mira. Da se može pozdraviti sa prijateljima, rodbinom, lovcima, ruknuti još 10 februara i zasjeda sleđa. Ali kad tad će mu doći sud? Naravno, koji je pravni karakter takve moje odluke? Ništa. Ili ti ništa. Isto kao njegov odjeća. Ali glavno da mu je hranđarko medija, oteta firma u jednom obračunu dvojice tekuna, dala prostor za veliki intervju. Kardinalski. Jer on u nečem odlučuje. Eto, to je to. Planirate